Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, lijep pozdrav, poštovanje, dobrodošli u novo izdanje emisije Na prvoj crti obrane jedine nam domovine Hrvatske. Večeras ćemo pričati o vodu veze, o vezistima, a prigodu da nam nešto više o tom sustavu ratovanja reće imaće večeras Mirko Sušac, Girica, umirovljeni vojnik Hrvatske vojske, čovjek koji je bio u nekoliko postrojbi. Bojniče, poštovanje, dobrovečer. Evo, hvala na dolasku u studiju televizije Jadran i čestitke na 25. obljetnici. Dobra večer i vama i hvala vam što ste me pozvali i čast mi je biti ovdje nakon 107 mojih suboraca koji su bili, a pogotovo mi je zadovoljstvo što u liku voditelja imam branitelja i dragovoljca Domovinskog rata koji razumi emocije svih naš koji smo proveli rat. Pa lijepo, bojniče, vjerujem svi kašteljani, onako često se družimo, budemo zajedno na ovim obljetnicama, kažu, pratimo prvu crtu i uvijek je lijepo kad čujemo nešto o našem obrambenom domovinskom ratu. Svakako, sa nestrpljenjem, mi očekujemo prvu crtu i TV Jadran, jer prate sve naše emisije, a pogotovo prva crta je jedina u Republici Hrvatske televizija koja prati branitelje. Da, hvala lijepo još jednom, a sad bojniče, predlažem da pogledamo kratak prilog. Naime, prije nekoliko dana u Kaštelima na Malačkoj vi ste obilježili 25. obljetnicu osnutka samostalnog voda veze i prvog rada u Republici Hrvatskoj. Prilog je pripremila kolegica Željka Perdić, pa pogledajmo zajedno kako je to izgledalo. Vod veze Malačka proslavio je 25. obljetnicu svog osnivanja. Drago mi je što smo se skupa svi sreli, stari borci, prvo borci bi rekao, na ovom području. Nismo se dugo vidjeli, neki su od nas, nažalost, pokojni. Proživljeli smo rat puni skoro 5 godina i vidjeli sve strahote toga rata i ne daje ga Bože nikad više. Ovako okupljanja što više. Početkom agresije na Republiku Hrvatsku su na području Kaštela osnovane dragovoljačke skupine, čiji je osnovni cilj bio zaštita vitalnih gospodarskih objekata, te praćenje događanja na Kozjaku, Divuljama, Brižinama i ostalim vojarnama. Tada počinje povezivanje sa skupinama koje su imale posebne zadaće na području općine Kaštela. Organiziranjem takvih skupina pronalazili su se i ljudi koji su poznavali sredstva veze. 15.5.1991. godine na ovom prostoru, točno u podrumu crkve Kraljice Mučenika u Radunu, a ovdje na bunkeru, osnovan je prvi samostalni vod veze na području ovog dijela Dalmacije, a možda i Južne Hrvatske. Neki će kazati da su bili prije nas, ali svakako tu. A ova ista veza skupa sa dragovoljcima zračne luke je ovdje iza nas, iza leđa, iza križa, postavila prvi radar u Hrvatskoj vojsci. Znači, iz tog radara se kontroliralo čito srednja Dalmacija i preleti aviona iz Mostara koji su po zapovedi JNA reketirali kaštelansko područje. Nastojalo se pronaći način kako sredstva veze staviti u funkciju s obzirom da je tada na području Kaštela djelovalo nekoliko radioamatera, koji su imali nekoliko radio uređaja. Velikom željom i samoprijegornim radom uspostavljena je tada točno prije 25 godina i prva veza na terenu. Sami početak je počeo ovdje, vod je osnovan za potrebe civilne zaštite, teritorijalne obrane i dijela dvije satnije koje su pripadale 114. brigadi. I takav vod veze isto tako bio u sastavu 114. brigade, međutim formiranjem 141. brigade, to jest kaštelanske bojne, komplet vod ulazi u kaštelansku bojnu i odlazi na Moseć. Na Moseću je bio, dok je bila bojna, kasnije na Svilaji i taj vod veze odavde, to je kostur. Kostur veze 141. brigade oko kojeg su se kasnije okupljali svi vezisti, tako da kroz postrojbu 141. i kasnije smo mi bili u 6. prošlo negdje oko 800 do 1000 vezista. A
među vremenom kako se bila demobilizacija jedan, dva puta, naši djelatnici su bili od Zagreba, Dubrovnika, Splita, Zadra, tako da imamo i na sveučilištu doktora znanosti i načelnika Južnog bojišta i načelnika Monarice, a ja osobno sam bio načelnik zapovjednik voda 114. načelnik veze 141. 6. domovinske pukovnije, operativne grupe Sinj, TG na jugu, sektora 3, tako i kasnije Rujani i Bosna, dio Bosne, nećemo kazati po Bosni, gdje ti vezi su dali preko 30 časnika, visokih časnika, koji danas ima nekih koji su djelatnici u Hrvatskoj vojsci. Napominjemo da su isti više puta pohvaljeni kao pojedinci i u cjelini od strane zapovjednika zbornog područja i načelnika glavnog stožera Hrvatske vojske. Evo Bojniče, sjetili ste se i vi ti samih početaka. Ove godine ste bili na Malačkoj, misa, kratka molitva, zajedničko druženje. Nažalost, osipamo se, sve nas je manje, no još uvijek evo tu smo. Pa mi skoro svake godine obilježajemo godišnicu osnivanja prvog voda veze, pogotovo gdje su nam pune godine ili 5 godina razlike. Do sad smo obišli i Moseć i Svilaju i Dinaru, Južno bojište, ovi put smo se zadržali na Malačkoj i gospođa Perić je to snimila do sada i uvijek, i kako sam rekao ranije, TV Jadran nas prati uvijek i prezadovoljni smo tim. Da, a ajmo sad, evo, rekli bismo onako ona ugla o samom ratu, jasno, emisija je zato i tome i posvećena, ima takvu tematiku. Ajmo u par rečenica, Bojniče, Mirko, naše gledatelje upoznati s vašim ratnim putom. Bili ste u nekoliko postrojbi, no bolje ćete vi to jasno reći. Pa moj ratni put počeo je u Kaštelima. Bio sam prvi zapovjednik i prvog voda veze. Poslije toga sam izišao na Moseć sa, upravo pripadali smo tada 114. brigadi koja je bila ustrojena. Mi kao ustrojeni vod veze smo pripali sa satnijama 114. Kasnije osnivanjem 141. brigade druge vojne sam izišao kao zapovjednik na Moseć. S Moseća od 92. godine sam postao načelnik veze 141. brigade. Išli smo na Svilaju, sa Svilaje smo otišli na Južno bojište, preuzeli TG3 gdje sam isto bio načelnik veze. I poslije tog vrijeme tog TG-a sam završio u Zagrebu u bolnici, da bi iz bolnice ravno otišao na Maslenicu, računajući da će to biti kratko i malo. Međutim, 78 dana sam bio iz bolničkog kreveta na Maslenici, da nisam došao u smjenu, nisam imao smjenu, nisam dolazio kući. I Maslenica mi je protekla za mene možda najteže, jer sva sredstva veze, svo ljudstvo mi je ostalo na jugu sa brigadom, a ja sam došao, tako reći, prazan sa jednom bojnom u Zadarsko zaleđe, i bila je patnja dok se nismo snašli, ustrojili. I baš onda kad smo se ustrojili, kad smo bili najjači, kao 141. brigada kao postrojba i veza kao veza, imali smo demobilizaciju 1.5.1994. godine i tada ja prelazim u 6. domovinsku pukovniju za načelnika veze. Nedugo zatim, takva mi je sudbina, sam imenovan načelnika veze operativne grupe Sinj i uporedo sa mjestom načelnika veze i operativne grupe smo pripremali se za velike buduće akcije koje se desile kasnije, Svilaja, Dinara i Podelje. Da, zima, Oluja, skok, 1-2. Sve do kraja oslobođenja. Da, umirovljeni ste 97. Poslije teškog ozljeđivanja 95. bio sam na skrbi, poslije toga sam umirovljen u činu bojnika. Danas ste u Kaštelima sa svojom obitelji? Danas živim u Kaštelima sa svojim obiteljima, ali i dalje sam aktivan. Koordinator sam braniteljskih udruga grada Kaštela i Kaštelanske Zagore, tako da i danas radim isto tako na drugačiji način u odnosu na onaj rat. Da, rekli bi naši prijatelji iz 9. bojne HOS-a, nismo se nikad ni raspremali, mi smo uvijek tu na braniku domovine Hrvatske. Pa uvijek treba pomoći, uvijek treba biti spreman pomoći. Ja u ovom trenutku skupa sa svim u koordinaciji pomažemo ljudima koji su na dnu da se spase. Mogu samo napomenuti na brzinu da puno ljudi koji su bili spremni na suicid, spremni su, izgubljeni bili, način kod ušašima koji mi imamo često, Rim, Lourdes i Vukovar, da smo spasili te ljude, izvukli, a dovoljno je spasiti danas samo jedan život, to je puno. Da, nažalost, više od 3000 suicida. Pa ja se nadam da smo mi u koordinaciji bar
pet, šest ljudi koji su bili spremni suditi i spasili od toga. I zato sam zadovoljan. Odlično. Mirko, 90. godine, znamo i sami, dolazi na vlast Hrvatske HDZ na čelu sa našim prvim hrvatskim predsjednikom, doktorom Franjom Tuđmanom. No, već tada se moglo osjetiti da velikosrpska agresija nešto sprema, da će Hrvatska morati oružjem braniti tek stvorenu Hrvatsku državu. Kako je to iz vaše kuta izgledalo na početku? Ja sam bio aktivan i u brodogradilištu u Split gdje sam radio, osnivanju škverske bojne, a isto tako u Kaštelima gdje sam stanovao i stanujem danas. U zraku se čuo miris barota jer Kaštela su okružena sa četiri vojarne u krugu i mi smo rano se organizirali. Već 90. godine u rano ljeto su stvorene grupice koje su imale 20, 30, neka i 50 i branili smo ili čuvali objekte koje je trebalo čuvati, Kozjak, Malačku, aerodrom i to. Trebam samo napomenuti da kraj 90. godine je sedam grupa, faktički sedam satnija je djelovalo tada u Kaštelima i za povezati te ljude da budu zajedno je trebalo stvoriti vezu. Mi takvu smo imali okolnost da smo jedne večeri dogovorili kako povezati. Imali smo jednog čovjeka, moram, neću puno imenima, ali moram spomenuti Joška Benutića, čovjeka amatera, radioamatera koji je sa nekoliko radioamatera i tehnički možda najjačeg od nas u roku dva dana smjestio centar veze u Radunu, u mom naselju gdje ja živim, to je znači podrum kuće, crkve, kuće gdje je počela veza. I odatle počinje veza povezivanjem svih tih grupica ili satnija, kako smo mi tada nazivali, od prostora Kozjaka, Divulja do Kladnjica, Lećevice u dubinu 30 km. I mi već tada smo imali organiziranu, počelo je se sa 20 ljudi, da bi se kasnije raširilo na 42 čovjeka koji smo tada, moram pomenuti i to, da smo u tom trenutku naši izvidnici su pronašli radar i prvi radar koji je postavljen u Republici Hrvatskoj skupa sa satnijom zračne luke na Malačkoj je postavljen, a našli su dužnost posluge ljudi iz zračne luke jer su bili educirani u tome znanju i sve podatke slali su u Split Kaštela, tako da u svakom trenutku smo mi imali dojave naleta aviona jer, kako znate, u Kaštelu je bilo 8 brodova u kanalu, zrakoplovi su svako malo lijetali i granatirali. To je bilo ružno vrijeme, ali smo izdržali. Da, rekli ste malo prije, malo da se našalimo, sedam grupa, sedam satnija za sedam Kaštela. Faktički svako selo, kako mi to znamo, Kaštela imala svoju satniju. Od Putalja i Sućurca do Donjeg Kaštela, Lože, Satnija, Lukšić, svi smo imali svoj i te ljude smo svake dao po jednog ili dva čovjeka u vezu i formirana je veza. Da, održavanje veze, bojnič uvijek je, ja to u ratnim postrojbama bilo itekako važno, nekad se veza održavala putem glasnika, od kojih je najpoznatiji onaj maratonski trkač koji je trčao 42 km i 195 metara, po njemu je se trči ovaj maraton. Za održavanje veze bojnič u novijoj povijesti koristi se tehnologija putem žice ili radio veze. Formiranje voda veze, vi ste postavljani za prvog zapovjednika voda veze Malačka. Kako je se rađala ta postrojba? Ajmo se samo sjetiti ti prvih kratkih početaka na toj Malačkoj. Početak je bio vrlo zahtjevan. Bez sredstava ljudstvo nalazili se, napominjem opet, Joška Benutića koji je uzeo tehnički dio odraditi, a ja sam uzeo zapovjedanje sa ljudima i pronalaženje novih ljudi. Za nešto iz početka su sredstava dale radne organizacije, nešto su pojedina satnija imali kao zračna luka, bivši Jugovinj ili to. Međutim, već na samom početku mi smo se oslonili na donaciju naših iseljenika. Pa moram spomenuti vrlo značajno da su naše iseljeničke grupe, pogotovo prvi naš donator je pokojni svećenik fra Josip Božić u Njemačkoj, poslana je prve stanice nama, 142. brigadi i 4. brigadi. Drugo, Mate Veljač, isto preko katoličke zajednice iz Njemačke, nekoliko puta donosio sredstva veze, a na koncu naša katolička zajednica je iz Čikaga, koju nekoliko navrata nam pomogla u najtežim uvjetima kad nam je trebalo, kako se proširivala satnije, bojne i brigade, trebalo više sredstava. Mi, zahvaljujući tim ljudima izvana i normalno i našim poduzećima, smo već rano, 1991. godine, imali dobro educirane ljude i dobru tehničku opremu.
Kad smo izišli na teren, bili smo spremni, 100% spremni preuzeti svaki položaj. Da, u srpnju 92. postaje se načelnik veze 141. brigade na koje terene vas je ta bojišnica odvela, ili bolje rečeno taj sustav veze, gdje ste sve bili? Prvo ratno krštenje bilo je na južnom bojištu, to je zaleđe Neuma. Poslije toga smo izlazili kao postrojba na Mosjeć. Za 4. brigadu, tu se sastala prva bojna Spliska i druga Kaštelanska, i od tada se formira 141. brigada i završili smo na Mosjeću negdje tamo do 1.8. i tada je se brigada prišla u B sastav sa manjim brojem ljudi i tada moj prvi zapovjednik faktički brigade je Ljubo Palošek, iako je Žarko Tole bio zapovjednik, ali Ljubo Palošek je rekao preuzimam brigadu, ali je bio zahtjev da mi budemo veza i da ja budem načelnik veze. I moram ga spomenuti, čovjeka koji mi je puno, puno pomogao u ostvarivanju veze, i išli smo na Svilaju. Na Svilaju smo bili, kratko se zadržali, došla je zapovijest za južno bojište. Južno bojište smo zauzeli zaleđe Dubrovačko, TG3, sa 126. I tu sam bio načelnik veze TGA3. Međuvremeno sam završio u Zagrebu u bolnicu zbog ozljede, pripremao sam operaciju, poziv je bilo odlazak na Maslenicu. Akcija Maslenica je već počela. Ja sam zrakoplovom vraćen u Kaštela, uzeo nešto malo robe i otišao s jednom bojnom na Zadarsko zaleđe. 78 dana bez smjene, bez robe, bez išta. I to su moji najteži dani u ratu i najteži dani veze. Jer sva sredstva i sve ljudstvo je ostalo TG na južnom bojištu, a ja sam na Zadru mora iznova stvarati novu vezu, nova sredstva i ponovo zahvaljujem našim seljenicima koji su u tom trenutku nam pomogli da formimo ponovo. I baš kad smo došli sebi, bravo, smo došli sebi, kad su se vratili ovi s juga, imali smo i ljudstva i sredstava i sve stabilni. 94. godine smo demobilizirani i ja sam prišao sa dio vezista u 6. domorsku pukovniju. Dio otišlo, preuzeo južno bojište i naš načelnik je isto otišao na južno bojište, novi načelnik veze na južno bojište, naš čovjek, nešto u Mornaricu, nešto u Satniju veze, nešto u 142. Tako preko 85 vezista je otišao u druge postrojbe. Da, Bojniče, vraćate se nakon toga, ajmo reći onako figurativno, bliže kući, odlazite na Sinjsko bojište, tad ste vi, ako sam vas dobro pratio, vi ste tad bili već u sastavu 6. domorske pukovnije. Poslije, sa tom postrojbom, bilježite jasno velike uspjehe sa rodom veze, pripremaju se akcije Zima, Oluja, Skok 1, Skok 2. Pa mi smo, upravo ja sam otišao sa grupom, faktički vodom veze u 6. domorsku pukovniju, kao načelnik veze, i svi ti ljudi su dobro primljeni gore. I nakon 10 dana trebalo je to obnoviti, početi sa ljudima koje smo našao gori. Ja sam dobio zapovjed od generala Gotovine da preuzmem vezu OGSI. Jedno vrijeme sam paralelno to vodio, pošto je trebalo puno napraviti posla sa mjesta OG-a, načelnika veze OG-a i 6. Trebalo se pripremiti za nove zadaće koje su već visile u zraku. I znalo se ne ovako da će biti ovako kako je, ali vojnik uvijek sanja nekakvom pomislu napraviti, tako sam i ja. Radili smo na uspostavi jake veze u 6. domorskoj pukovniji i moram reći da sam ja sa svim tim ljudima koji su bili gori izvanredno smo pripremili vezu, tako da u Oluji, počejući od Svilaje, Dinare, da ne govorim Grahova i sve, u Oluji smo bili apsolutno najjača veza koja je postala u tom području. Jer su imali dovoljno sestrava, dovoljno ljudstva, a samo godinu dana smo radili na edukaciji od zapovjednika, desetine zapovjednika voda, kako bi se našao prostor. Svaki vojnik je u 6. domorskoj pukovniji mora znao svojih 20 kvadrata gdje se nalazi na terenu. Da, mnogi evo i danas, nažalost, neosvješteni političari misle da je Oluja došla sama po sebi, da je to išlo inercijom, da je tih 84 sata stvarno trajalo. No svi mi koji smo bili u Domovinskom ratu znamo da je Oluja pripremljena gotovo 4 godine, da je dr. Franjo Tuđman, Gojko Šušak i naši generali pomno sve to pripremali. Na koncu da nije bilo pripreme za akciju, da se nije Knin zaobišao sa strane Dinare, gdje smo i nedavno bili zajedno sa pripadnicima 7. gardijske brigade, našim prijateljima iz Varaždina, ništa ne bi bilo ni od akcije Oluja. Kažem vam to zbog toga, zato što za mjesec dana ćemo se prisjetiti 21. obljetnice te velebne akcije.
Dugo je se pripremala Oluja, mi, niže rangirani zapovjednici, nismo znali to i pripremi, ali smo se uvijek pripremali da će biti nešto sutra. Ja prvu naznaku sam to saznao da će biti nešto, ne da će biti ovakve razmjera na Perući. Ministar obrane Gojko Šušak došao na Periću i kako smo se dobro poznavali, pitao me samo u tom trenutku, Girica, jel se dobro spremaš? Spremi se, treba ćeš. I ja sam od tada možda još jače napunije ja u svom dijelu priprema se i pripremali su pukovniji, tako da smo upravo iz tih razloga svak u svom dijelu je se pripremio dovoljno da u Oluji smo krenuli 100% spremni. Bojniče, jeste li vi osobno vjerovali prvom hrvatskom predsjedniku? Bilo i oni, nažalost, skeptika koji su govorili da će onih 29-30% teritorija vječno ostati pripasti takozvanoj Republici Srpskoj Krajini, da je Tuđman nije dobro vodio sve te pregovore i da Hrvatska neće biti u cijelosti onako kakva je ona danas? Ja sam osobno tvrdo vjerovao riječi pokojnog predsjednika, a da nisam vjerovao ne bi tako dugo ostao i ne bi tako se pripremao. Jer ne vjerovati svom zapovjedniku i ne raditi ono za čim si pošao, onda ne trebaš ići, trebaš se vratiti kući. Ja sam do kraja vjerovao i drago mi je da sam ušao u Knin, jer većina mojih ljudi je sanjala ući u Knin. I ušli smo u Knin i dalje od Knina. Kakav bi osjećaj? Ući u Knin, ja sam, da vam iskreno budem, ja sam ušao sa 7. gardijskom, iz Grahova sam ušao doli, prvi dan sam bio u Kninu. Ući u Knin, to je bilo osjećaj rodice. Ulicam Knina proći, rodice. Da, jeste li na početku, kratko samo pitanje, vjerovali kad je rat počeo da će biti surov, da će biti ovako okrutan, da će donijeti tolike egzoduse, toliku smrt, toliku tugu i da će trajati gotovo više od 4 godine? Pa nisam. Moram priznati da nisam vjerovao da će biti toliko dugo. Računao sam da će to kratko vrijeme i da će to brzo završiti, da će naći neko malo pamet ili zrno soli, što kažu naši stari, da će to nekim pregovorima završiti. Međutim, ovi koji su naumili da bude sve njihovo, nisu odustali, a nam je bila jedina prilika na ovakav način platiti sve krvlju. Da, ajmo sad u posljednjih 7-8 minuta emisije nešto malo o ovim današnjim aktualnim situacijama, malo o vedrijim pričama. Često se srećemo na ovim hodočašnjima, obilježavanjima. Vi ste koordinator braniteljskih udruga grada Kaštela. Kakva je suradnja sa gradom, županijom? Pa moram reći, mi u gradu Kaštelima imamo izvanredne odnose. Od gradske uprave do sve, od čovjeka koji je zadužen, prema nama moram to kazati imenom prema Zoranom Bonacinom, koji je zadužen za branitelje, fantastičnu suradnju imamo i nemamo problema. Međutim, na većoj razini se ima problema, što god idete dalje i duže su teži problemi. Imam osjećaj da nas branitelje se slabo razumi, slabo, da smo jednostavno zaboravljeni, a to ne bi smo biti. Ono što posebno veseli, mene raduje kad često, kažem, srećemo, to je odnos prema obiteljima poginulih hrvatskih vitezova, prema svakom hrvatskom ratniku, zaista sa dosta senzibiliteta i ljubavi i odanosti s tim ljudima pričate. I o danima ponosa slave njima tužnim koji su mu odnijeli njihove najdraže, ali i o današnjoj situaciji. Nami su u koordinaciji 9 udruga i roditelji poginulih branitelja i udovice u Kaštelima i mi smo često na putovanju. Obilježavamo sva putovanja unutar Hrvatske i hodočastimo i u Rim, i Lurdi, i sve naše svetišta. I moram vam kazati da je to nešto najveselije, najbolje, kad vi imate u autobusu po roditelja, po obitelji, poginulih branitelja, da u tom trenutku svi ti ljudi vide da neko vodi o njima računa. Mi smo imali prilike doći u Lurd, ljudi koji su bili izgubljeni iz Lurda su se vraćali ponosni, veseli i najviše zadovoljstvo tog mukotrpnog grada je to kad vidite da se neko digao bar jedan korak naprijed. Da, ono što mnogi prešućivaju, bacaju pod tepih, ja vas moram pitati, to je zaista i dalje još uvijek sramotan ili, bolje reći, nedovoljan odnos prema našim ratnicima, subraći po oružju, našim susjedima Hrvatima iz BiH prema ratnoj posebi HVO-a. Nedavno ste imali jednu tragediju unutar obitelji. Ja moram kazati da sam razočaran tom dijelu, jer ja čitav raz sam proveo negdje na crti bojnice. I uvijek mi je bok bio lijevi ili desni i HVO. I moram pomenuti da sam bio na jednom sprovodu sada
gdje su dva brata i otac bili u drugoj gardijskoj HVO-a. Umro je otac, ima 4 godine. Niko nije se spomenio da je ta osoba bila gori. Umro je sin u 45. godini i obećao sam im svima kad sam im pitao je li ima neko da kaže da zastupa tog hrvatskog gardistu HVO-a. Kazuju se niko nema, niko ne spominje. Da nije spomenio svećenik u Međugorju na sprovodu, da je momak bio gardista druge gardijske bojne, niko ne bi znao da je on branio. A znamo koliko se krvi prolilo, koliko su ti momci u hrvatskim postrojevama i u svojim postrojevama koji su bili faktički uz granicu skupa s nami. I žalosno je, a ja se bojim da će to se desiti u nas brzo. Da, evo ova vlast, nažalost, gotovo je na odlasku. Tehnička vlada je još uvijek tu. Ono s čim smo barem malo bili zadovoljni, to je rad naših ministarstva hrvatskih branitelja, Tomo Medved, naš Ivan Vukić, Niper, naš prijatelj iz Drniša, iz Unešića. No evo, nažalost, kratka epizoda je to trajala. Ljudi su zaista sa puno srce, volje, ljubavi prema svakom hrvatskom branitelju i pripadniku i Hrvatske vojske HVO-a prionili tom poslu. Evo, nažalost, i to se, Mirko, raspada. Šta očekivati kad nešto dobro pođe i to se prekine? Rekao sam u početku, ja sjedim ovdje, a preko puta meni je dragovoljac i branitelj. Jer tako je bio odnos našeg ministra i do ministra. Imate ga i računate, evo sad ćemo poći. Ono počme i stane. Šta očekiva dalje? A daj Bože da neko ili da oni budu ponovo, ili da budu isti takvi ljudi koji će nas razumiti. Da, jedan detalj je, mora vas Bojnić upitati, evo 25. lipnja stavili smo dan državnosti naše domovine, bili smo zajedno na 1709 metara, da naši gledatelji znaju, na vrhu Dinare, na Velikoj Duvjakuši, gdje je u tijeku ratnih operacija ljeto 95, 70, 80 dana je tu provela 7. gardijska brigada. Ljudi su dali 31 mrtvog, jednog nestaloga pripadnika. Gotovo više od nas, 500-tinjak je bilo na brdu Velika Duvjakuša. Istovremeno na toj svečanoj sjednici u Hrvatskom saboru, zaista svečanije ne može biti kada narod slavi dan državnosti. Nažalost, niti 30-tak hrvatskih dužnosnika, predstavnika vlasti, a oni se, Bojniće, vrlo brzo dogovore kad treba kakvu pogodnost izglasati, onda aklamacijom svi 151 zastupnik je u Saboru, a kad treba odati počast Hrvatskoj domovini, kad treba minutom ponosne tišine odati počast hrvatskim braniteljima, onda pojedinci napuštaju našu sabornicu. Može li šta biti jadnije, bezobraznije, tragičnije? Što kazati? Bio sam na Dinari godinu dana u ratu. Sve akcije koje su provedene na Dinari sam sudjelovao kao načelnik 6. domovinske povezi i načelnik OGA Sinj, tako da znam svaku kotu i drago me sam bio sa svojim prijateljima 7. A šta kazati o ljudima koji su došli u Sabor samo radi novaca i pogodnosti? Ništa. Mi smo stvorili branitelji. Mi, uvijek kažem, s našim predsjednikom, s našim ministrom, stvorili smo Hrvatsku državu, dali smo je političarima, nažalost. Hoće li biti sutra bolje? Daj Bože. Da, Bojnić, evo, vi ste 107. gost emisije, gotovo jednoglasno svi oni, vaši prethodnici, kažu nakon smrti prvog hrvatskog predsjednika, nažalost, ni jedna vlada, uključujući do danas, nije imala senzibiliteta, barem dovoljno onoga poštovanja prema hrvatskim braniteljima. Vaš stav? Moj stav je, kad imamo prvi hrvatski predsjednik i ministar Šušak, da o nami se vodi maćehinski odnos. Napomenio sam, ne daj Bože da nam se desi kod našim suborcima iz HVO-a. Tko su, Bojniče Sušac, ti ljudi koji prave destrukciju prema hrvatskim braniteljima, prema hrvatskim vitezovima? Pa to su ljudi koji nisu bili u ratu. Dok smo mi ratovali, prolivali krv i naši suborci ginili, oni su negdje bili vani, ili su se vratili, ili nisu želili ovu državu ovako kakva je. Evo imamo jedan svijetli primjer. Prije par dana bio sam osobno novi ravnatelj, profesor doktor znanosti Ivo Jurić, ravnatelj Splitske bolnice, zajedno sa svojim cijelim timom, sa svojom glavnom sestrom. Primili su sve braniteljske udruge, barem dio braniteljskih udruga koji je mogao doći na taj sastanak i ljudi su rekli: evo nas, tu smo pred vama, zajedno stvarali Hrvatsku, želimo vam pomoći, na koji način, ajmo se dogovoriti. Zaista jedan svijetli primjer. Šta kazati o našoj bolnici? U ratu je bila za hrvatskog branitelja i danas ja imam osobni primjer, splitska urologija
Ja sam prošlo godinu dva puta operiran pri teškim operacijama i danas mi je ovo prilika da se zahvalim svima na urologiji Splitske bolnice, jer vode računa o hrvatskom branitelju i zato im hvala. To su, nažalost, Vojniće, zaista kurioziteti, a trebalo bi to, ajmo reći, biti i u pravilu. Svakako, kad svi su puni hvale za hrvatske branitelje i dobar pristup, međutim, kad dođete, nema vas nigdje, a ovo je primjer koji moram istaknuti. Imaju li hrvatski branitelji, Mirko, snage otrvat se sve češćim napadima? Imaju li hrvatski branitelji snage zauzeti svoju poziciju u društvu koja im pripada? Mislim da je jedini način da sve udruge uđu ili u koordinaciju kakvu mi imamo grad u Kaštelima, ili da stvore jednu udrugu i samo kao takvi skupe jaki moramo naći svoje mjesto u društvu. A razbacani u sitne udruge nema nas nigdje. Za kraj, ostavio sam namjerno, nisam zaboravio, ajmo najaviti jedno sjajno događanje. Bliži se jedan od najvećih datuma hrvatskog čovjeka od pamtivijeka, od stoljeća 7. Kako ide ona pisma, tu Hrvati dišu. Grad Kaštela će na poseban, dostojanstven način i ove godine obilježiti vojno-redarstvenu operaciju Oluja. Točno detalje. Ja ovom prilikom u ime HVIDRA Kaštela, Splitsko-dalmatinske županije i koordinacija braniteljskih udruga, još neki udruga izvan, najavljen 3.8. u 8 sati obilježavanje Oluje u Kaštelima, gdje će biti pozvani visoki gosti, a posebno pozivam svoje suborce, građane, mještane, a i vas kao televiziju koja nas prati stalno, dođite, veselimo se zajedno u Kaštelima 3.8. a 5.8. u Kninu. I samo za kraj, kratak osjećaj u studiju Televizije 1, ovdje pored ovog sjajnog grafita koji sve kazuje prva crta. Šta kazati? Gledam stalno, pratim stalno koliko god je to moguće i doći ovdje i kazati istinu o Domovinskom ratu, to čovjek treba biti sretan i ponosan. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji na prvoj crti. Hvala i vam na pozivu. Evo, cijene gledateljice, poštovane gledatelji, dragi hrvatski branitelji, s nama u društvu večeras ovdje na prvoj crti obrane domovine Hrvatske u studiju Televizije 1 bio je umirovljeni bojnik pobjedničke hrvatske vojske Mirko Sušac Girica. Za kraj vama, dragi prijatelji iz cijele Hrvatske, iz dijaspore, pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, još jednom hvala što nas pratite, što nas podržavate. Želim vam puno sreće, zdravlja vama, vašim obiteljima. Poseban pozdrav obiteljima poginulih hrvatskih ratnika i onih danas koji u miru žive i baštine ono što su naši sinovi izveli u svetom obrambenom hrvatskom domovinskom ratu. Pozdrav veliki svima vama, a za kraj, jasno, poseban pozdrav dragi naši hrvatski branitelji, ma gdje god da ste, uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu i vječnu Hrvatsku ni za što.